Ja volim jako strip, ja volim jako film, ali volim u stripu sadržaj, priču, volim priče kao dijete koje je volilo čitati bajke. To volim u stripu, volim u filmu, volim u književnosti, a i slika mora imati neki sadržaj. Da li se vraćamo nekako na izvor sadržaju? Da svako umjetničko djelo, strip, slika, film, književnost, pripovijest, skulptura, kao da tražimo priču na novo iz početka. Narativna kultura i likovna kultura su u suprotnosti. Činjenica je da što više priče, da ima, zanimljivo je to, vrlo je to zanimljivo, što je više priče, manje je jezika. Jezik je u stvari sinteza svih osjećajnih, intelektualnih i duhovnih sfera čovjeka. On je sinteza, a ne ekspanzija. On ekspandira tek u iščitavanju, tek u razumijevanju on ekspandira, ali on je u stvari sinteza svega. On je, jezik je vrlo skroman, on ima samo 30 i nešto znakova, a sve drugo je, i kako je moguće sada iz toga stvarati priču? Jasno da je moguće, ali ako se to razleti u beskonačni opis, nestaje sinteza, nestaje ekstrakcija, nestaje sukus stvari, jeli? Tako da cjelokupna povijest umjetnosti je ekstrahiranje jezika u minimalni izgovor sa maksimalnom porukom. Djeluje mi dobro, hvala vam. Molim lijepo.